na angažman kao producenta, redatelja jednog vrlo važnog filma koji svjedoči o patnjama mladih žena, djevojaka na području naše i grada, odnosno države, pa možda čak i regije, da ako ništa drugo ovako na vrlo jednostavan, ali ljudski način dam podršku svim ženama, svim djevojkama, našim kćerima, zapravo da pokušaju naći snage, da se pokušaju obratiti bližnjima, prijateljima, obitelji. Državnog odvjetništva svakako očekujem da napravi izvide, pogotovo u ovom slučaju, a i vjerujem u brojnim drugim slučajima koji stoje negdje u ladicama, da se zadovolji ta pravda. I naravno ono što bi bio moj osobni apel i apel u ime svih drugih žena, da se ti sudski procesi zapravo ubrzaju. Jednostavno nameće našoj djeci jednu vrlo neprihvatljivu i njima zapravo nerazumljiv način komunikacije. I itekako vidimo utjecaje i u obrazovanju, u osnovnim školama, srednjim školama, pa evo u konačnici na fakultetima. I kao da nepostojećem zapravo virtualnom svijetu odobrava i nažalost pronalazi svoj put u ovom realnom paralelnom svijetu u kojem mi živimo. A sve veći broj slučajeva djece koje su u principu isključene ili se sama zapravo udaljavaju od nekakve svoje pitomog okruženja koje bi tako zapravo trebalo biti, a u principu nije. Svoj Matanić je umjetnički direktor HAVC-a, koliko ja znam. Umjetničkog direktora HAVC-a i ravnatelja HAVC-a postavlja Nina Obuljen Koržinek. Znači, tu postoji vrlo jasna poveznica politike, prvom redu politike, i nisam uopće vidio to isto ministarstvo i poznatu spisateljicu programa HDZ-a Ninu Obuljen Koržinek. Vidim da isto tako te HDZ-ovi moćnici koji su svih ovih godina, sad recimo taj Matanić, možemo tu povezati vrlo jasno, i pozivam ovim putem, da ne zaboravim to reći, gospođicu Ninu Obuljen Koržinek da to se izjasni o tom slučaju. Pa nije to na Marsu i nije to ministarstvo pomorstva, to je ministarstvo kulture i to je njen izabranik. Gospodin Grlić Radman, sile, opustošena sela i gradovi, ništa. Imamo sad istragu o koroni, isto tako u Europskoj komisiji, gdje se usilo. Svi mediji su pisali o kući Bože Petrova i njegovom zahtjevu za kredit dok je bio predsjednik Sabora. To je onaj subvencionirani kredit koji on uzeo. Ali niko nije analizirao poslije, kad je to završeno, kad se pogledaju svi podaci, kad izgrađa ta kuća. Prosječna cijena gradnje te kuće 2018. godine bila je 900 eura. Gospodin Petrov je svoju kuću od 200 kvadrata sagradio po kvadratu na 463 eura, što pokazuje jedan vrhunski poduzetnik. Ja vjerujem da u ovoj prostoriji nema tako poduzetnika ko bi mogao sagraditi 463 eura po kvadratu svoju kuću, jer to je, mi pričamo o podacima koji su njegove imovinske kartice. Ne pričamo o podacima koji su...